u proceduru, treba otići u javnu raspravu i treba vidjeti o čemu je riječ. Principijelno, moj stav je sljedeći. Ako imate strukturu jednog ministarstva, ne može barem 20 ljudi u tom ministarstvu imati veću plaću od ministra. I to je jednostavno nakaradno. Nakaradno je plaću koju ima premijer i to se treba posložiti i treba se uravnotežiti. Ja nisam protiv. Dakle, ne mogu, dakle, Bjanko kažem za ili protiv, to neću reći. Dakle, moram prvo vidjeti prijedlog, ali ono što sad je, nije dobro. Jednostavno nije dobro. Ne mogu u jednom sustavu državni, dakle, čak ne ni dužnosnici, nego riječ je o ravnateljima uprave, imati veću plaću od jednog ministra. Ne može biti. Krivo je. Naopako je.